Hvala Marija. Poštovani, htio bih biti baš evo jasan, kratak. Mi smo upoznali bolest i znamo kako funkcionira COVID danas. Znamo za koga je opasna i znamo za koga je opasna u puno manjoj mjeri. Država je osigurala cjepivo za sve građane koji se žele cijepiti. Za sve građane. I oni koji se žele mogu se i danas cijepiti, sutra i preksutra, mogu se svaki dan cijepiti. I tu treba stati i završiti posao države. Nije u redu, nije etično, nije ljudski da se ucjenjuje građane Republike Hrvatske. Uvjetuje ih se. Ucjenjuje i uvjetuje. Diskriminatorno se ponaša prema onim građanima koji iz svojih razloga po vlastitoj savjesti odbijaju cjepivo. To je diskriminatorno. Mi smo dobili potvrdu od guvernera, evo ovdje smo ga dobili u Hrvatski sabor, da je inflacija direktna posljedica epidemioloških mjera. Hrvatskom narodu treba plastično objasniti. Mi sada plaćamo visoke cijene, tu inflaciju, radi epidemioloških mjera, radi lockdowna. I cijene će još rasti. Ne smijemo dopustiti da u borbi s COVID-om nam umire tisuće ljudi od drugih opasnijih bolesti i od toga zato jer im je propalo gospodarstvo i svoje životne aktivnosti. O sportu, rekreaciji uopće neću ni govoriti. Iznosim sada podatke sa Stanforda, profesora doktora Leonidisa, epidemiologa. 305 milijuna poslova na svijetu izgubljeno je radi lockdowna. 500 milijuna ljudi palo ispod razine siromaštva. Stanje gladi naraslo je sa 135 na 270 milijuna ljudi. A onda nevjerojatno, 24 milijuna studenata je prestalo studirati radi posljedica lockdowna. Dakle, imamo ogromni broj porasta psihičkih oboljenja, anksioznosti, depresije. I završavam, COVID putovnice treba ukinuti. U protivnom, mjerodavni će se dovesti u situaciju da ćemo se zapitati kao hrvatska javnost, a onda i mi kao oporba, koje su namjere onih koji insistiraju na COVID putovnicama, ako znamo po svim relevantnim najnovijim istraživanjima da i cijepljene osobe prenose virus. Da i cijepljene osobe prenose virus. Kome je dakle stalo do toga da naše cijepljeno medicinsko osoblje šeta među bolesnicima koji su vitalno ugroženi i njima prenose virus. Dakle, ili treba testirati sve ili prestati s testiranjem potpuno. Pozivamo stožer da analizira sva najnovija znanstvena istraživanja i da dobro razmisle o ukidanju svih mjera. Hvala.